Doniranje organa, kako za života, tako i nakon smrti, kako sam nova u islamu, tako sam čula rastu mišljenja u pogledu tog pitanja. Doniranje organa je jedno izuzetno kompleksno pitanje u kojem ima sigurno desetine potpitanja doniranje organa za života smrti, doniranje organa nakon smrti, doniranje organa koje mi imamo viši, kao što su bubrezi ili nešto slično tome, organe, doniranje organa, čije doniranje će uzrokovati našu smrt. Doniranje organa od muslimana, nemuslimanu, doniranje organa od nemuslimana, muslimanu, doniranje muškarca, ženi i ženi i muškarcu, mnogo pot pitanja ima. Generalno ne treba se poigravati sa pitanjem doniranja organa. Islam čovjekovo tijelo ima svoju svetost. Allah sa ja kaže lomljenje kostiju nakon smrti je kao i lomljenje kostiju za života. Znači ipak islamsko tijelo i nakon smrti i za života ima svoju svetost. Ne možemo mi tijelo unakaziti, ne možemo se ranjavati, ne možemo se tetovirati. Tijelo ima svoju svetost. Stvari koje mi ako nekom doniramo pomoći će, a nama neće štetiti, mogu se donirati kao doniranje kože, kao doniranje bubrega i tako dalje. To je ono što se može doniranje krvi, primjera radi donirati srce, da mi doniramo srce, da mi umrijemo, to je u islamu. Generalno znači u pogledu doniranja organa postoji znači knjige napisane, tako da je to jedno pitanje kompleksno, poteško. S druge strane, početnici u islamu ne trebaju mnogo da se time okupiraju. Trebaju da uče o Allahu, o vjerovanju Allaha, o, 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 akidetu, o propisima koji su im svakim danom potrebi od posta, od zekijata, od hađa, od namaza i tako dalje. Doniranje organa je izuzetno kompleksna znači tematika. Ono što možemo kazati da je islamsko, da čovjekovo tijelo ima svoju svetost, i treba čuvati tijelo, donirati nekome nešto što neće naš život ugroziti, a njemu će koristiti kao koža ili kao bubreg ili kao krv, ako Bog da to i ne smita. Ali donirati neki organ koji će biti razlogom da naš život prestane je strogo zabranjeno.